Probudili smo se, došli smo na vrijeme, dogovorili smo se to prije jučerašnjeg nesretnog poraza. Malo se uozbiljili, stisli gas i to je to. Vidi se sve ostalo na rezultatu. Malo bili iz početka frkovito, su dečki dobro stavili, spanuli se, dobro se branili. To smo uspjeli probiti, tri boda najvažnije.